U organizaciji Visoke poslovne škole PAR u Opatiji su se danas okupili vodeći ljudi hrvatskog gospodarstva, kao i predstavnici akademske zajednice, a sve kako bi zajednički raspravili o aktualnim temama iz svijeta poduzetništva. Osnovni cilj je u stvari napraviti veću poveznicu gospodarstva i akademske zajednice na temu leadershipa. Ove godine tema je liderstvo promjenama, odnosno nastojat ćemo u uzajamnim razgovorima i diskusijama doći do nekakvih zaključka što je još potrebno napraviti i u teoriji, ali i u praksi, kakve su posljedice sve krize koje je iza nas i da li smo i šta smo naučili iz toga. Koliko smo naučili, teško je znati, no iskustva prenesena na konferenciji dobro će doći, kako se pogreške iz povijesti ne bi ponavljale i u budućnosti. Dužnost je uvijek znanstvenika da upozore i da ukažu na određene probleme, ali i da predlože neke načine kako to treba riješiti. Dakle, svaki znanstveni skup šalje neku poruku, pitanje je da li imaju oni koji to trebaju čuti sluha, volje ili moći da to riješe. Ovdje je jedna tema o liderstvu i promjenama i hrvatskom društvu su zaista potrebni lideri, a dužnost je lidera da stvara viziju, da stvara strategiju, da kreira politiku kako bi gospodarsko okruženje i političko i demokratsko bilo bolje. Koliko je uspješno vodstvo bitno, svjedoči bivši student PAR-a Samir Barać. Nekoć izniman sportaš svoju energiju usmjerio u Riječki sportski savez kojemu predsjedava. Ja sam kroz sportsku karijeru uspio i završiti neko obrazovanje vezano za poslovnu akademiju u Rijeci i upravo današnji skup Pilic koji je daje naglasak na taj leadership, na vodstvo, posebno kada je naša država u ovakvoj ekonomskoj situaciji i nećemo u nekoj transformaciji zato što smo mi nedavno ušli u Europsku zajednicu, prilagođavamo se maksimalno na nove zakone, na nove zahtjeve Europske zajednice i samim s time i u sport u jednoj transformaciji cjelokupnih zakona, vodstva, kriza organizacije definitivno, tako da mislim da ovaj skup može puno pomoći u tom smislu. Naglasak svih dosadašnjih konferencija bio je na razmjeni znanja i iskustva koja bi trebala potaknuti nove ideje. Predvodnici u tome su svakako studenti koji su od ove godine dobili svoju zasebnu konferenciju. Ove godine znači po prvi put unutar ove organizacije PILS konferencije koja je inače stručno znanstvena organiziramo i studentski dio jer smo uvidjeli da je studentima također potrebna jedna prvenstveno platforma za upoznavanje, a onda i za stjecanje novih znanja koja do sad nije postojala u ovoj regiji. Kako bi dodatno osnažili svoju poziciju u svijetu znanja, na ovogodišnjoj konferenciji potpisano je nekoliko ugovora o zajedničkoj suradnji. Jade će također sklopiti suradnju sa Visokom poslovnom školom PAR. Oni su organizacija mladih poduzetnika europska, cijenjena na dobrom glasu i mislimo da bi mogli s njima surađivati dosta dugo i uspješno, pogotovo zato što Visoka poslovna škola PAR ima svoje projekte startup inkubatora i surađuje sa startup inkubatorom grada Rijeke. Jade je međunarodna studentska organizacija mladih poduzetnika u kojoj je uključeno preko 20.000 studenata iz cijele Europe. Razlog zašto smo ovdje je suradnja sa studentima iz Hrvatske s kojima ćemo potpisati nekoliko ugovora. Obje organizacije nastoje stvoriti pozitivno poduzetničko okruženje. Pokušavamo kod studenata razvijati visoke standarde vodstva koji će u budućnosti pomoći kako ovoj regiji, tako i svima nama. Suradnja bez podrške regije, ali i iskusnih poduzetnika je nemoguća. Svjedoče tome i susjedi iz Bosne i Hercegovine. Inače, studenti su pokretači uvijek bili svih promjena, svih procesa u svakom društvu, pa tako je i ovdje kod vas u Hrvatskoj i kod nas u Bosni i Hercegovini i uopšte u svijetu. Možda im se može malo sad zamjeriti, recimo u posljednje 1-2 decenije da su možda malo pasivniji, ali dobro, tu su, uvijek treba kriviti starije koji tu treba malo i da ih pokrenu i da ih usmjeravaju. Međunarodnu PILS konferenciju podržava i Metronet, stalni partner velikog projekta. Metronet je prepoznao zapravo liderstvo kao ključan element i vlastitog uspjeha i kao driver promjena u
hrvatskom društvu i u daljem razvoju hrvatskog društva i hrvatske ekonomije. I zapravo kroz ovu suradnju i ovo sponzorstvo zapravo želimo potaknuti razvoj upravo ovih skillova, ovih vještina zapravo kod mladih menadžera, mladih poduzetnika i tvrtki u Hrvatskoj. Konferencija završava sutra kada se nastavljaju radionice za iskustvima stranih stručnjaka.